Pogreb Milana Bandića bio je jedan od najbizarnijih društvenih događaja ikada. Država koja ga je još u subotu proganjala i prijetila mu zatvorom zbog korupcije i kriminala, utaje poreza, pogodovanja i namještanja javnih natječaja, danas ga je ispratila kao jednog od najvećih sinova naših naroda i narodnosti. U ime te iste države, koja je pokojnog Milana Bandića, tako rekući, još do jučer proganjala na vječni počinak, ispratili su i predsjednik Hrvatskog sabora, i predsjednik Hrvatske vlade, pjevala mu je klapa Hrvatske ratne mornarice, a jednako dubok naklon iskazali su mu i ministri Hrvatske vlade i kolege s optuženičke klupe. Nedostajalo je još da mu se poklone i glavna državna tužiteljica i ravnateljica USKOK-a, ali zato su tu bile uvijek atraktivne zagrebačke mažoretkinje. Sve to s takvim kršenjem epidemioloških mjera da je bila prava divota gledati članove stožera kako se izmotavaju. Da je Milan Bandić stigao napraviti scenarij za svoj pogreb, vjerojatno bi baš tako izgledao, jer što god o njemu rekli, čovjek je imao smisla za zajebanciju.